Svjesni da će kriza na Banovini potrajati i da su mnoge potrepštine potrošne, općina Podgorač je poput drugih općina i gradova pokazala veliko srce i krenula u sakupljanje donacija kako bi, što je više, pomogli stanovnicima na Banovini čiji su domovi stradali u potresu. Podgorač je uvijek tu i uvijek je budan. Moram reći da Podgorač evo je stvarno ima veliko srce. Mještani Podgorača i svi ostali koji su se uključili. Općina Podgorač evo ponovo se uključila po četvrti puta u prikupljanje pomoći za potresom pogođeno područje, znači Banovine, Gline, Petrinje i ostalih mjesta na tom području. Tako je 30 žena iz općine vrijedno radilo domaće kolače koji su se odmah danas uz higijenske i kućanske potrepštine koje su donirali građani poslali vatrogasnim kombijem. Nisu, kažu, ni trena dvojile za pružanje pomoći. Priključila sam se ovoj akciji koju sam vidjela preko Fejsa, koju je metio naš načelnik Goran Đanić da se peku kolači za Sisak, Petrinju i Banovinu i tu smo se mi žene okupile i ispekle kolače. Koji je bio vaš zadatak, koje ste kolače pripremili? Pa evo ove domaće kekse i tako, koje se ne kvare. I želim poručiti svima da se drže, da smo uz njih. Suosjećamo s njima, strašno je to što im se dogodilo i odlučili smo pomoći kako god možemo. Koji je bio vaš zadatak? Što ste... Pa evo ja sam pekla isto kolače ove i ovo nam je druga akcija i naravno sudjelovat ćemo koliko god bude bilo potrebno u svemu. Prije nekoliko dana Ministarstvo poljoprivrede objavilo je i kako je na potresom pogođenim područjima podijeljeno 13,7 tona stočne hrane za prehranu životinja, o kojima se također treba skrbiti obzirom da je taj dio poljoprivredni kraj, a općina Podgorač danas je poslala čak 20 tona uz donacije OPG-ova i ostalih malih proizvođača. Dogovorili smo istovar hrane u Petrinji na jedno skladište i u Glini na jedno skladište. Moram reći da trebali prvo uzeti kukuruz, ali u dogovoru sa stožerom su nam rekli ako može nešto drugo, našli smo stočne posije koje u svakom slučaju baš nedostaje. I rekli su da su ostali bez toga i evo mi smo 20 tona se uključili s tim, ovi su drugi sa drugime, tako da jedan kamion i prikolica krećemo u ovaj konvoj humanitarni. Evo, čuli smo da se daje donacija za nastradale u našim krajima Hrvatske, Petrinji, Glini i okolnim mjestima. To je zahvalnost nekad prema tim ljudima koji imaju stoku i životinje, da im svakako iziđe u susred i im se pomogne. Moramo biti svjesni da u svakom slučaju da se i nama to desi, da bi nama neko došao u takvu pomoć, jer ovo je stvarno velika tragedija koja je zahvata taj dio Hrvatske i tu je jako trosno područje i gdje bi trebalo ljudima pomoći. Ja se nadam da bi mnogi u našoj zemlji to trebali napraviti da pomognem tim ljudima u najtežim situacijama. Jedan će kombi voziti čak i dimnjak uz sav potreban materijal za zidanje jednoj obitelji u Majskim Poljanama. Sve ove akcije ispoljavaju na površinu veliku i iskrenu empatiju i solidarnost građana, pa iako su stotinama kilometara udaljeni od osoba kojima je potrebna pomoć, srce se vrlo brzo približilo s donacijama koje se šalju iz dana u dan. Želim pozdraviti sve te ljude tamo koji su stradali, dati im jednu potporu koliko možemo i da ne misle da je neko zaboravi. Znači, svi smo uz vas, što bude trebalo i što se može, stojimo vam na raspolaganju.